U emisiji Moje normalno razgovaramo o osobama s invaliditetom i upoznajemo njihovu stranu priče. Slušate emisiju Moje normalno. Lijepi pozdrav. U današnjoj emisiji upoznajemo se s radom Udruge invalida Rada Zagreb, a i bavit ćemo se integracijom osoba s invaliditetom na tržište rada, to jest saznajemo koja su prava i povlastice pri zapošljavanju osoba s invaliditetom. Udruga invalida Rada Zagreb osnovana je 1966. godine i već više od pola stoljeća oslonac je i podrška invalidima rada u Zagrebu i okolici. Više o udruzi rekla nam je Ana Marija Lazić, voditeljica stručne službe pri Udruzi invalida Rada Zagreb. Naša udruga osnovana je 1966. godine i od tada neprekidno djeluje i radi. Kroz eto gotovo 56 godina puno je toga napravljeno, puno je toga poboljšano. Ono što zapravo kroz cijelo vrijeme nastojimo je poboljšati status invalida rada, ali i ostalih osoba s invaliditetom u društvu i na različite načine zapravo poboljšati kvalitetu njihova života. To je prepoznao velik broj invalida rada i ostalih osoba s invaliditetom, pa tako naša udruga danas broji gotovo 7200 članova s tog područja. Osim u nastojanju da poboljšamo njihovu kvalitetu života kroz različite aktivnosti, nastojimo i ostvariti neka njihova prava i osigurati im da imaju nekakve dodatne povlastice. Pa tako ostvarujemo suradnju sa 50-ak različitih tvrtki, organizacija i institucija u okviru kojih oni našim članovima pružaju određene popuste na usluge ili svoje proizvode, i to je zapravo našim članovima vrlo korisno. Tu se može naći različit spektar što usluga što proizvoda, od medicinskih i ortopedskih pomagala i opreme pa do sredstava za čišćenje, knjiga i slično. Isto tako usluga u smislu učlanjenja u gradske knjižnice, pa do usluga koje su vezane uz neku medicinsku rehabilitaciju ili fizikalnu terapiju. Jedna od najdugovječnijih aktivnosti koje udruga provodi za svoje članove je organizirano ljetovanje. Ana Marija Lazić. Za svoje članove već dug niz godina provodimo i različite organizirane programe, pa da ne idem predaleko u prošlost, nabrojat ću one koje i opisati one koje provodimo već 20-ak godina i koji su i dan danas aktualni. Najduže od njih provodimo program ljetovanja koji se svojevremeno provodio u autokampu u Valaslana u Selu, a od 2014. godine taj program provodimo u Crikvenici u suradnji sa specijalnom bolnicom za medicinsku rehabilitaciju talasoterapija Crikvenica Primorsko-goranske županije. U okviru tog programa našim članovima i njihovim pratnjama, odnosno obiteljima, koga već sami odaberu povesti, osiguravamo povoljniji smještaj tijekom ljetnih mjeseci, u tom morskom okruženju. Od 2014. godine, od kada surađujemo sa talasoterapijom Crikvenica, je tijekom njihovog boravka osigurana i mogućnost provođenja, odnosno obavljanja medicinsko-rehabilitacijskih programa. Naravno, to nije obaveza, ali njihova je to želja i često ju naši članovi i iskoriste, s obzirom na to da svaki od njih ima svoje određene zdravstvene probleme i da osim tog ljekovitog morskog i zraka i samog mora, dodatni medicinsko-rehabilitacijski programi u velikoj mjeri njima pomažu da očuvaju svoje zdravlje, odnosno da ga poboljšaju. Ljetovanje i odmor su nužni za kako psihički, tako i fizički oporavak. Iz tog razloga i mi ćemo se kratko odmoriti uz pjesmu i vraćamo se. Ovo je emisija Moje normalno. Slušate emisiju Moje normalno. U emisiji Moje normalno razgovaramo o osobama s invaliditetom i upoznajemo njihovu stranu priče. Slušate emisiju
Moje normalno. Evo nas opet. Nakon kratkog odmora vraćamo se razgovoru sa Anamarijom Lazić, voditeljicom stručne službe pri Udruzi invalida rada Zagreb. Osim programa ljetovanja, udruga provodi i 30-ak klupskih programa. Program koji smo započeli 2000-te su klupske aktivnosti u okviru kojih provodimo otprilike 30-ak različitih aktivnosti. Uglavnom se provode u vidu radionica, što se može provesti grupno, a može se provesti i individualno. Naravno, ovisi o tome o kakvim je radionicama riječ. Tu imamo zaista širok spektar aktivnosti, od edukacijskih aktivnosti, savjetodavnih aktivnosti, sportsko-rekreacijskih aktivnosti, kulturno-umjetničkih aktivnosti, pa sve do različitih izložbi, nastupa javnih, internih, gostovanja i tako, evo, tome slično. To je zapravo jedan program koji je svoj, da tako se izrazim, boom i svoje vrlo, vrlo veliko proširenje doživio 2007. godine nakon što smo se preselili na ovu adresu Nova cesta 86. Naime, do tada je udruga djelovala na adresi Savska cesta 3 u Zagrebu i to je bio daleko manji prostor, pa smo upravo zbog tog ograničenja bili primorani naravno sve aktivnosti prilagođavati veličini tog prostora. Međutim, 2007. godine je, zahvaljujući našoj vrlo ambicioznoj pokojnoj, nažalost, predsjednici gospođi Mariji Topić i njezinoj upornosti i velikom trudu, dobili na korištenje gradski prostor na, evo, toj adresi Nova cesta 86. Prostor je veličine 290 kvadrata i upravo zbog te veličine, ali i činjenice da je prostor, za razliku od onog prostora u kojem smo bili u Savskoj, prilagođen osobama s invaliditetom, eto, nam je pružio priliku i otvorile su se mogućnosti za uvođenje novog velikog broja sadržaja. I to su naravno ljudi, odnosno naši članovi, invalidi rada i ostale osobe s invaliditetom u velikoj mjeri prepoznali i svakodnevno, dakle, to koriste. Saznali smo i neke od aspekata kako udruga pomaže svojim članovima, no u nesmiljenoj bitci s birokracijom od izuzetne važnosti je i pravna podrška te savjetovanje. Kada je u pitanju pravno savjetovalište, riječ je o besplatnim pravnim savjetima, odnosno o besplatnoj primarnoj pravnoj pomoći koju naši članovi mogu ostvariti. Ta se pomoć ostvaruje u principu kroz individualne razgovore, dakle na temelju uvida dokumentacije, ako je problem takve prirode da postoji dokumentacija, odnosno kroz razgovore. To se odvija osobno u našim prostorijama. Mi se inače nalazimo u Zagrebu na adresi Nova cesta 86, ali se pravni savjeti mogu odraditi ponekad, naravno, i putem telefona ili e-pošte, ali najkvalitetnije je ipak to odraditi osobno i uživo. Osim toga, u okviru pravnog savjetovališta naš pravnik prati redovito i zakonodavne situacije, dakle legislativu vezano uz prava, odnosno vezano uz osobe s invaliditetom u bilo kojem području i vezano uz rad neprofitnih organizacija i naravna stvar, na temelju nekih istraživanja, da li naših internih među našim članovima ili to provodi netko drugi na nivou grada, županije ili čak države, mi kao udruga iniciramo neke promjene i nastojimo ukazati na nešto što bi se moglo poboljšati, naravno na korist invalida, u korist invalida rada i ostalih osoba s invaliditetom. U nastavku emisije Moje normalno, pravnik udruge invalida rada Zagreb otkriva koja su prava i povlastice pri zapošljavanju osoba s invaliditetom. Ostanite s nama i nakon pjesme. Slušate emisiju Moje normalno. U emisiji Moje normalno razgovaramo o osobama s invaliditetom i upoznajemo njihovu stranu priče. Slušate emisiju
Moje normalno. U izvješću o osobama s invaliditetom u Republici Hrvatskoj iz prošle godine u Hrvatskoj žive 586.153 osobe s invaliditetom. Tako osobe s invaliditetom čine oko 14,4% ukupnog stanovništva Republike Hrvatske. Najveći broj osoba s invaliditetom, njih 45%, je u radno aktivnoj dobi. Da bi informirali vas o pogodnostima pri zapošljavanju osoba s invaliditetom, pravnik Udruge invalida Rada Zagreb, Joško Matić, otkriva koja su prava i povlastice pri zapošljavanju osoba s invaliditetom. U Republici Hrvatskoj postoji dosta prava koje se odnosu na osobe s invaliditetom i poslodavce na tržištu rada, koje definiraju zapošljavanje ili olakšavaju zapošljavanje osoba s invaliditetom. Međutim, zbog neupoznatosti kako poslodavaca, tako i osoba s invaliditetom s tim pravima, ona se često ne konzumiraju i dalje je razmjerno nizak broj osoba s invaliditetom u nekim oblicima radnih odnosa. Tako da možemo kazati da one osobe koje su u radnom odnosu, a steknu ili imaju invaliditet, njihov radni odnos ne može biti otkazan bez da im se ponudi drugo radno mjesto koje bi one mogle obavljavati ako takvo drugo radno mjesto postoji. Ukoliko neka osoba stekne invaliditet na radnom mjestu i nakon toga više ne može nastaviti raditi posao koji je do sada radila ili ne može nastaviti raditi uopće, tada ima pravo na otpremninu u dvostrukome iznosu. Osobe s invaliditetom se na tržištu rada mogu zapošljavati na otvorenom tržištu rada ili pod posebnim uvjetima, a pod posebnim uvjetima bi značilo da se zapošljavaju ili u zaštitnim radionicama ili u integrativnim radionicama, to jest to su ustanove koje su posebno namijenjene za zapošljavanje konkretno osoba s invaliditetom. Svi oni poslodavci koji imaju barem 20 zaposlenih, dužni su na 20 zaposlenih imati kvotno određeno, to se zove kvota od 3%, jednu osobu s invaliditetom na svakih 20 zaposlenih, inače su primorani plaćati određene recimo kazne, naknade državi zbog toga što nisu ispunili ovu svoju kvotnu obavezu. Također, osobe s invaliditetom imaju pravo prednosti pod jednakim uvjetima u slučaju zapošljavanja u recimo državnim javnim institucijama, a što bi značilo da ukoliko neka osoba s invaliditetom je po svojim radnim rezultatima ravnopravna drugoj osobi bez invaliditeta, u takvom prilici se osobi s invaliditetom treba dati prednost pri zapošljavanju. Određene vrste invaliditeta se, kao što je reumatoidni artritis, cerebralna paraliza, primjerice, vežu uz pravo na staž s povećanim trajanjem, kada se takvim osobama u radnom odnosu 12 mjeseci računa kao 15 mjeseci staža. Nadalje, preko Zavoda za zapošljavanje i profesionalnu rehabilitaciju osoba s invaliditetom poslodavac, ali i sama osoba koja se s invaliditetom koja se samo zapošljava može ostvariti pravo na određene naknade i subvencije. Tu bi bila subvencija plaće osobe s invaliditetom, dakle razmjerno onome dijelu funkcije invaliditeta koja jednoj osobi nedostaje do njenoga pune radne ravnopravnosti, ovisno o veličini toga nedostatka može se ostvariti i iznos subvencije naknade plaće. Sufinanciranje troška obrazovanja osoba s invaliditetom bi bilo također jedno od ovoga prava o kojemu se možda ne treba konkretno duljiti. Sufinanciranje troškova prilagodbe mjesta rada osobe s invaliditetom, dakle to je pravo da se osobi s invaliditetom mjesto rada o trošku države prilagodi na onaj način koji je njom dostupan, bilo da se radi o nekakvim arhitektonskim ili drugim blokadama koji su na ovaj način anulirane da bi osoba mogla funkcionirati u radnoj okolini. Sufinanciranje troškova prilagodbe uvjeta rada za osobu s invaliditetom, to bi se više odnosilo čak na zapošljavanje određenog vrste pomoćnika osobi s invaliditetom u samome radu, naknada u visini uplaćenog
doprinosa za obvezno zdravstveno osiguranje je također nešto što poslodavci koji zapošljavaju osobe s invaliditetom ili osoba s invaliditetom koja se samo zapošljava mogu imati pravo. Trošak stručne podrške, potporu za druživo samozapošljavanja osoba s invaliditetom, to bi recimo bila naknada u određenom iznosu 1000 kuna, primjerice koju osobe s invaliditetom ukoliko su samozaposlene mogu na mjesečnoj razini dobiti od također Zavoda za zapošljavanje i profesionalnu rehabilitaciju. Postoje sredstva za razvoj novih tehnologija namijenjena održivosti rada osoba s invaliditetom koji također mogu koristiti kako osobe s invaliditetom koje se samozapošljavaju, a tako i poslodavci koji zapošljavaju osobe s invaliditetom. Kao što vidite, na našem tržištu rada postoji, dakle, prvenstveno preko Zavoda za vještačenje i profesionalnu rehabilitaciju osoba s invaliditetom, ali u drugim sustavima dosta naznaka koji se odnose na osobe s invaliditetom i njihov nastup na tržištu rada. Evo recimo, naravno, nisam spomenuo, a dobro je znati da osobe s invaliditetom, one koje imaju taj status u radnom odnosu, imaju pravo na 5 tjedana plaćenog godišnjeg odmora za razliku, recimo, jel, od radnika bez invaliditeta. To bi bilo nekakvo pravo koje uređuje njihov nastup na tržištu rada i slično. Naravno, osobe s invaliditetom temeljem svoga invaliditeta u određenom trenutku kako svoga života i svoga stanja mogu steći pravo na invalidsku mirovinu, na profesionalnu rehabilitaciju temeljem svoga invaliditeta, no to se već odnosi na onaj izlazak sa tržišta rada. Tako da bi zaključio da u Republici Hrvatskoj postoji dosta raširena paleta prava koje se odnosu na osobe s invaliditetom i poslodavce koji nastupaju na tržištu rada. Međutim, i dalje su i poslodavci, a i same osobe s invaliditetom nedovoljno upoznate sa tim svojim pravima koje bi mogle konzumirati prilikom zapošljavanja ili samozapošljavanja. I porazna je činjenica da broj osoba s invaliditetom koje su u radnom odnosu vremenom ne raste onoliko koliko bi se to moglo očekivati s obzirom na legislativnu i zakonodavnu podlogu. Nadam se da smo pomogli. Ostanite s nama i nakon pjesme. Slušate emisiju Moje normalno. U emisiji Moje normalno razgovaramo o osobama s invaliditetom i upoznajemo njihovu stranu priče. Slušate emisiju Moje normalno. Saznali smo koje su pogodnosti pri zapošljavanju osoba s invaliditetom, a saznali smo i što sve Udruga invalida rada Zagreb nudi svojim članovima. No to nije sve. 2005. godine pokrenuli su program Mobilni tim i rekreacijsko-zdravstveni program. O čemu se radi otkrila nam je Ana Marija Lazić, voditeljica stručne službe pri Udruzi invalida rada Zagreb. Program Mobilni tim smo pokrenuli zato što se to pokazala potreba da obiđemo svoje članove koji su teško pokretni ili nepokretni, neovisno o tome da li je riječ o privremenoj ili trajnoj ograničenosti u pokretu. Na taj način, dakle, omogućujemo određenim našim članovima da i dalje ostanu naši članovi, jer u domovima, dakle, naših korisnika koji za to iskažu potrebu i želju, možemo obnoviti članarinu, možemo pružiti informacije o aktualnostima vezanima uz njihova prava i povlastice, općenito o aktivnostima i aktualnostima koje Udruga invalida rada Zagreba organizira. Možemo organizirati pružanje primarne pravne pomoći, odnosno besplatnih pravnih savjeta, pisanje podnesaka i različitih dopisa, ovisno već o prirodi problema s kojim je koji od naših članova suočen. I od 2020. godine smo uveli i mogućnost nabave i dostave kućnih potrepština, namirnica i sličnog, i dakle odlazak u ljekarnu po lijekove, recepte, što već je korisniku potrebno. Osim toga, imamo i kineziologe koji po potrebi odlaze također u domove korisnika i nakon uvida u njihovu dokumentaciju
a u skladu naravno sa njihovim zdravstvenim stanjem i općenito mogućnostima prilagodi program nekog vježbanja, demonstrira vježbe, nadzire njihovo izvođenje i naravna stvar, nakon toga kad ta osoba to savlada, može to raditi samostalno. Što se tiče rekreacijsko-zdravstvenog programa, dakle koji smo također pokrenuli 2005. godine, to je program koji smo pokrenuli u suradnji sa Specijalnom bolnicom za medicinsku rehabilitaciju Varaždinske Toplice, a od 2014. godine suradnju smo proširili i na Specijalnu bolnicu za medicinsku rehabilitaciju Daruvarske Toplice i Specijalnu bolnicu za medicinsku rehabilitaciju Talasoterapija Crikvenica. U okviru tog programa tijekom cijele godine svaki naš član sa svojom pratnjom, ako ju želi i ako ju treba, ima mogućnost boraviti po povoljnijim cijenama u, dakle, samim toplicama, samim bolnicama, dok medicinsko-rehabilitacijske programe obavljaju na temelju liječničkih uputnica. Ideja za pokretanje tog programa pojavila se još puno prije 2005. godine, ali eto, sama naša, odnosno administrativna procedura za takvu suradnju je bila dosta zahtjevna i komplicirana, pa je samo pokretanje eto konačno realizirano 2005. godine, a zapravo se ideja rodila iz razloga što velik broj ljudi, ne samo osoba s invaliditetom, nego općenito ljudi koji imaju nekih manjih, da to tako kažem, ili većih zdravstvenih problema, zatraže pomoć u podmirenju troškova za smještaj i obavljanje terapija u tim specijalnim bolnicama od Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Međutim, zbog jako velikog broja osoba s velikim zdravstvenim poteškoćama i problemima, takvo je odobrenje vrlo teško i vrlo rijetko dobiti, pa smo eto mi kroz nekoliko godina pokušavali ostvariti suradnju koja će to ipak našim članovima omogućiti. I evo, danas nakon toliko godina možemo reći da je suradnja vrlo uspješna i eto, provodi se, kao što sam rekla, tijekom cijele godine i na zadovoljstvo svih partnera i na zadovoljstvo, što je najvažnije, svih naših članova, odnosno korisnika. Danas smo saznali puno. Upoznali smo se s radom Udruge invalida rada Zagreb, a i integracijom osoba s invaliditetom na tržište rada. Saznali smo koja su prava i povlastice pri zapošljavanju osoba s invaliditetom. Nadamo se da smo pomogli. Slušajte nas i idući put. Ovo je Moje normalno. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.